Dame i gospodo, dragi domaćini iz FINA-e, uvaženi poduzetnici, bez privatnih poduzetnika Hrvatska ne bi išla naprijed, nema šanse. Država je učinila ono što je mogla, država pokušava uvesti reda i to je jedno od dva predizborna obećanja, red i rad. To kad se kaže na nekim drugim i europskim mjesecima zvuči dosta prijeteće, ali nama je zaista trebalo i reda, a rada nikad dovoljno, pa ni danas. Radnih mjesta, bez obzira na rast, nikad dovoljno. Naš razvojni model o kojem su govorili detaljno i precizno moji prethodnici, gospođa Buneta i gospodin Šonje, je bio, sada je valjda svakome jasno, razvojni model inercije. To nije razvojni model. Jer ako je to model, onda svatko ima model. Naš razvojni model se bazirao na gradnji infrastrukture, na stanogradnji, na zaduživanju stanovništva i na potrošnji. Problem je što to zna svako. Dakle, to nije nikakva kvalitativna vrijednost. To znaju svi naši susjedi, to znaju zemlje koje su u nižim fazama razvoja od Hrvatske, a Hrvatska je već 40 godina, barem 40 godina zemlje višeg srednjeg dohotka i nikako da se iskobeljamo iz tog statusa i krenemo prema bogatima. Dakle, to nije model, to je inercija. Kradiš, miješaš, malter, radiš ceste, mostove, stanove, ljudi to kupuju, zadužuješ se u inozemstvu, javni dug raste, privatni dug raste i više i u jednom trenutku preljeva čašu i postaje osoba priličan teret daljnjeg razvoja i potrošačkog kapaciteta ljudi. I normalno, po prirodi stvari, došla je kriza kao upozorenje, kao udarac i što zaslugama vlade, ali treba biti pošten i bez vlade. Ljudi su se počeli okretati, tražiti nove šanse, nove izazove, prilagođavati se tome i zarađivati i zapošljavati. Na nama je bilo samo da ne smetamo, da stvorimo uvjete, pa ako hoćete povjerenje u državu, pa ako hoćete i od sustava fiskalizacije u čijem ostvarenju je FINA igrala jednu jako važnu ulogu, to od Hrvatske države čini naprosto ozbiljnih partnera. I ja sam s tim zadovoljan, ali nisam sa mnogo drugih stvari zadovoljan i uvijek si treba postavljati više i ambicioznije ciljeve. I da, točno je da onome tko je pesimist i onome tko sve vidi crno, sunce zalazi prije podne. Međutim, i bez sunca i uz kišu zemlje se razvijaju, narodi napreduju, kogod je bio na sjeveru, vidio je da kiša i loše vrijeme nisu utjecali depresivno na te narode, da mrak u solsticiju na Islandu koji pada u 12 sati ili čak prije podne nije od tih ljudi učinio depresivne neradnike, nego borce. Prema tome, ova kriza je opet, kao svaka kriza, iz onih koji žele izvukla najbolje. A hrvatski mentalitet, usuđujem se to reći ovdje, to ponavljam već godinama, je, ajde, možda u tome nije poseban, možda je to teret mnogih drugih nacija, ali kod nas kad jako izraženo da za svoje propuste, za izgubljene šanse, za ono što nismo učinili, tražimo izgovore i probleme tamo gdje ih nema, a ne u sebi. Ne u sebi. To vrijedi i za političare, to vrijedi možda prije svega za političare, to možda kako vrijedi i za mene osobno, od toga čovjek ne može pobjeći, ali to vrijedi i za veliki broj ljudi u javnim tvrtkama, a privatnici i ko privatnici, bore se i plivaju. Iz svog osobnog iskustva, ljudi svoje generacije, koji se sad bliže 50-te, koji već mogu raditi nekakve bilance srednje puta, koji imaju firme i su svi zaposleni u javnom sektoru, ne primaju se plaću iz proračuna. Većina ne prima plaću iz proračuna, većina je zarađuje u utakmici, u borbi. Ja jako dobro znam koliko im je teško, u nekim stvarima možda i teže nego meni, koliko se u maloj ili srednjoj firmi, sa recimo 100-tinjak zaposlenih, moraju svaki dan susreti sa pogledima ljudi, sa očima, sa izazovom hoće li biti za plaće, kad će biti isplaćene, hoće li to biti 1. U mjesecu ili 15. U mjesecu. To je težak život, to je život za hrabre koje ni, kao što ste rekli, perfect storm, savršena oluja, ne mora potopiti. Opstanu, bore se. Dakle, naš novi razvojni model je u stvari po prvi puta nekakav model, nešto što ima smisla, nešto što je teže, to je teži put. Teži put je prodati po mogućnosti po što većoj cijeni svoj proizvod ili svoju uslugu, to ne mora biti samo roba, nekome koga pokušavaš pridobiti u konkurenciji nekih trećih. Sjećam se prije 4-5 godina, kako smo, još nisam bio predsjednik vlade, imali putovanje u Brisel, tamo smo naravno platili hotel,
oni od toga zarađuju strahovito, to su velike zarade. A onda smo hitno morali doći početkom 9. mjeseca, dakle početkom rujna, u jedan istarski grad i tamo uzeti sobu, dakle navrat na nos bez rezervacije, u hotelu od 4 zvjezdice, dakle jedan dobar hotel, nije najbolji. I dolazi moj suradnik, smrknut i kaže, ovo je pljačka, soba košta 270 eura. Jedna, dakle moja. I ja kažem, pa dobro, opet, u Briselu je koštalo 160 eura. To je stvari sjajna vijest, dakle mi ćemo to platiti, ali tih 270 eura je hrvatski proizvod. To je prodano za tako velik novac. Ono, za mene je to dobra vijest. Još bi bila bolja vijest da je danas 1.11, a ne 4.9. I prema tome moramo ići. Jer nije samo roba na šadu. Na šadu su i usluge. Možemo prodavati kvalitetno i skupo, i sve skuplje, ali sa rastom kvalitete, ono što drugi nemaju. Ne postelje, nego vrhunsku turističku uslugu. U ovom trenutku se u tom sektoru ulažu stotine milijuna eura i ulagat će se još više. A to onda znači i više mjeseci rada, i veća zarada, i skuplja usluga. To je izvoz na licu mjesta. Tu stranci, Njemci, Italijani i svi ostali dolaze i ovdje ostavljaju novac. To je naš izvoz, to je naša platna bilanca, koja nikada nije bila dramatična. Bila je loša, bila je negativna, sada je pozitivna. I tu imamo velike šanse za napredak. I za bogatstvo, baš za zaradu. Za zaradu, jer to je naša kompetitivna prednost, drugi to nemaju. I da ne bih ponavljao sve ono što je već rečeno i što su moji prethodnici, dakle, gospođa Buneta i gospodin Šalje vrlo jasno u stvari rekli, ne pripisujemo se nikakve velike zasluge, pripisujemo se zasluge što smo neke stvari razumjeli, što nismo smetali, što smo sustavno vodili reda u državu, a to je teži put. I to mnogima koji su navikli drukčije naprosto smeta, jer se ljudi teško navikavaju na promjene. A to je uspjeh ili neuspjeh politike. I s nama i bez nas privrednici, odnosno gospodarstvenici će raditi, snalaziti se, neki će propadati. Mi ćemo javni sektor restrukturirati u nekim megapoduzećima. Nažalost, moralo je biti ozbiljno zbrinuto, u jednom od njih je 10.000 ljudi, 10.000 ljudi u Hrvatskim željeznicama. Je li to nešto čime se političar na početku mandata želi pohvaliti i to najaviti? Ne. A to su ljudi koji će uz otpremninu ostati bez posla. Ali ako tako ne postupimo, te tvrtke više neće biti. E to je jedna od stvari koje smo napravili, to su činjenice. Ja s tim ne mogu izaći na izbore i hvaliti se s tim. Jer smo se time jednom broju ljudi, tih konkretnih ljudi, njihovih obitelji, zagrijali. Ali to je jedin put, teži put. Pa će tako i hrvatski put u sadašnjost i budućnost biti teži put, ali naš put koji mi razumijemo i kojim ćemo doći do uspjeha. Sve drugo je čista inercija. Bilo dosta inercije, sad ljudi konačno rade, zarađuju i pravila i kriteriji su jasni. Oni koji su uspješni zarađivat će, oni koji se nisu u stanju prilagoditi neće. Država je tu da im pruži kratkotrajan oslonac, dakle, to je temelj društvene solidarnosti, ali moraju se vraćati na teren, moraju se boriti, to vidi za sve nas. Hvala vam.